Poštovane dame i gospodo, prije svega bih se htio zahvaliti svim onim ljudima koji nesebično danas na terenu, odnosno u zemljama u kojima imamo danas pandemiju, zaista čine dobro svim onima koji su zaraženi i sprečavaju dalje širenje bolesti. Ali ono što moramo sami sebi priznati je to da nas je ova pandemija iznenadila. A kako nas je iznenadila, tako možemo nazrijeti i probleme u koordinaciji borbe protiv ove pandemije. I to kako na našem kontinentu, u Europi, u samoj Europskoj uniji, a rekao bih i sa drugim partnerima u međunarodnoj zajednici van Europske unije, jer to je pitanje čitavog svijeta, to nije samo pitanje Europe ili samo pitanje Zapadne Afrike. Dakle, ja sam zato da se zaista uloži što je moguće više u istraživanje i da se zaista što prije pokuša spriječiti, a sve ono što je gospođa povjerenica govorila, podržavam i vjerujem da komisija zaista ima najbolje namjere.